Lijep pozdrav svima, nastavljamo sa proučavanjem polja u CEU sa zadnjom cjelinom, a to su nizovi znakova, što zovemo stringovima u nekim programskim jezicima. Ono što je važno reći da u CEU ne postoji zaseban tip string, dakle nećemo deklarirati ime neke varijable da je string, nego je to zapravo niz znakova koje spremamo u jednodimenzionalno polje. Na početku programa naravno moramo inicijalizirati varijable, moramo prijaviti varijable, a string ima svojstva da imamo znači neko polje sa elementima koji su tipa char, a indeksi su naravno od 0 do n-1. Specifičnost stringa je znak koji ima ASCII vrijednost 0, dakle vidite ovdje kroz 0, i to je oznaka da je kraj stringa. Prvi način deklariranja stringa je da navedemo char x uglata zagrada, znači x je ime stringa, u uglatu zagradu možemo i ne moramo navesti dimenziju polja i sada pod navodnicima dvostrukim stavljamo neku početnu vrijednost stringa. S obzirom da riječ algoritam ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mjesta, dimenzija ovog polja je 10 mjesta iz razloga što se automatski dodaje ovaj kroz 0. Znači, nije nužno navesti veličinu polja, a kad stavimo ovako praznu uglatu zagradu, polje će nam biti veliko, duljina ovog što nam se nalazi u navodnicima plus to jedno mjesto za nul znak. Drugi način je način koji ćemo u praksi, mislim, rijetko ili nikako koristiti, to je da navedemo char x je jednako i sada koristimo način koji smo koristili i u nekim prijašnjim primjerima gdje smo unosili element po element, to smo evo vidjeli u dvodimenzionalnim poljima i jednodimenzionalnim, a sada ovdje pod apostrofima unosimo svaki znak zasebno, s tim da moramo ovdje i nadopisati, ako radimo na takav način, nul znak. Treći način zapravo se razlikuje samo u ovome ovdje, što, eto, zbog nekog vizuelnog efekta upisujemo broj znakova plus ovaj jedan koji nam označava taj nul znak. Ali, mislim, ista je stvar kao da smo ovdje napisali 10. String možemo učitavati na dva načina. Funkcijom gets i funkcijom scanf. Funkcijom gets u zagradu stavljamo ime stringa i ne dolazi ovaj znak koji smo navikli raditi kad radimo sa ostalim tipovima podataka, znači bez tog znaka. Drugi način za učitavanje stringova je scanf, tako da upisujemo pod navodnicima %s, što nam označava da je riječ o unosu stringa, i ovdje stavljamo naziv stringa. String koji učitavamo preko scanf-a ne može sadržavati bjeline, dakle ne možemo unijeti prazan string. Kad pričamo o ovome, ja sam nešto isprobavao i htio sam demonstrirati primjer gets i scanf i unutar jednog programa
Evo, taj je program ovdje. Unutar jednog programa sam pokušao staviti oba dva načina učitavanja. Evo, to će biti ovako. Dakle, u prvom dijelu programa, znači definiram tu ime, prezime, first name, last name, 20 slova, i neki integer godina rođenja. I sad je tu ideja da unesem koristeći scanf, a potom koristeći gets. I pokušajmo pokrenuti da vidimo što će se dogoditi. Naravno, tu imamo unos i ovdje imamo ispis. I evo, pokrenut ću program. Evo, samo da biste vidjeli. Ime i evo, recimo Ivan, prezime Ivić, godina rođenja 2001. I evo, znači ovaj naš ispis, jel? Ispiše ime, prezime i godina rođenja, a sad se radi ovaj drugi dio. I ponovit ćemo opet Ivan. I pogledajte što se sad dogodilo. Dvije stvari. Ovdje nam je preskočilo, jel? Preskočeno je ime ja pretpostavljam zbog ovog entera gore u scanf-u i gets je pokupio za ime nešto. Uglavnom, tražio sam po netu i nisam uspio točno dobiti razlog zašto se to tako dešava, ali definitivno, evo, iskustveno možemo reći da nećemo miješati jedan i drugi dio. Znači, evo, ja ću ovako staviti u komentar ovaj drugi dio. I evo, pokrenut ćemo. Vratimo nazad da se vidi. I evo, Ivan Ivic 2001. I evo, ispiše ime, prezime i godina rođenja. Sad ćemo zamijeniti stvari. Znači, ovo ćemo staviti u komentar, a ovdje ćemo maknuti komentar, pokrenut ćemo program ponovo. Evo da ga vidimo. I evo, Ivan Ivić, ne znam, 2001. I evo, dobro je ispisano. Otvorit ćemo ovo. Primijetimo još jednu stvar, da nam ovdje nije potrebno preskakanje u novi red, jer nam to zapravo radi nepotreban razmak. Evo, pokrenimo ponovo program. Evo, sad je bez tog razmaka. I evo, program radi kako treba. Znači, kod gets nema potrebe, gets automatski prebacuje u novi red idući unos. Što se ispisa stringa tiče, imamo opet dva načina. Jedan je funkcijom puts. Dakle, puts i u zagradu stavimo ime stringa kojeg želimo ispisati, a druga je funkcija printf, nama već poznata, samo što sada u navodnike stavljamo %s, znači da je riječ o stringu i iza toga slijedi ime stringa, a unutar ovdje navodnika naravno možemo ispisivati onda i ono još što želimo, dakle možemo imati više kombinacija nego što je to ako koristimo samo funkciju puts. Da bi nam bilo lakše raditi sa stringovima, u C-u imamo i neke funkcije, dakle neke složenije operacije su napravljene i već su gotove, pa evo, to su funkcije koje se nalaze u biblioteci string.h ili ctype.h.
ovih prvih pet ovdje primijetimo su iz biblioteke string.h. strlen funkcija vraća duljinu nekog stringa, dakle koliko je velik string. strcmp string 1, string 2, string compare uspoređuje dva stringa i ako su oni identični dobit ćemo vrijednost 0, ako nisu dobit ćemo vrijednost minus ili pozitivnu neku vrijednost, ovisno o tome da li je prvi ili drugi veći. Slična funkciji gore navedenoj je ova, ali ako navedemo još osim, dakle u string compare, ako navedemo string 1, string 2 i n, onda se uspoređuje samo određeni broj znakova unutar unutar ta dva stringa. Na primjer, string je cijeli dugačak 20, a mi uspoređujemo da li su na primjer jednaka prva tri znaka unutar tog stringa. Jedna korisna funkcija je string copy, string 1, string 2, koja kopira sadržaj stringa 2 u string 1. String copy i opet string 1, string 2, ali ovaj put zarez n, kopira iz ovog stringa 2 nekih n znakova u string 1. U biblioteci ctype su nam funkcije is upper, is lower, is alpha, is digit. Is upper, dakle to je funkcija koja vraća cjelobrojnu vrijednost i to nulu ako znak nije veliko slovo, a ako je veliko slovo onda će biti različit od nule. Is lower radi suprotno, ako je znak, ako znak nije malo slovo, onda vraća nulu, a ako je, onda vraća broj različit od nule. Iz alfa provjerava da li je slovo, iz digit provjerava da li je znamenka. Znači, to ćemo vidjeti na nekim primjerima kasnije. Iz space, ako znak nije razmak, odnosno da li je razmak. Funkcija toUpper, najjednostavnije rečeno, pretvara malo u veliko slovo, a ukoliko je riječ o broju, onda dobijemo neki kod. Pa evo, pogledajmo kako to izgleda na primjeru. Malo ćemo povećati da se bolje vidi. Dakle, imamo neki znak C, pridružili smo mu vrijednost malo m i evo u funkciji printf imamo originalni ispisan C, a tu upper C, evo pogledajmo, pretvori u veliko. Dalje, ako pridružimo tom znaku C veliko slovo D i provrtimo tu upper funkciju, neće se dogoditi nikakva promjena. A ukoliko stavimo broj, znači sa ispisom ovim posto c, dobit ćemo taj broj, znači nepromijenjen bez ikakve razlike. I da završimo funkcije, zadnja funkcija o kojoj govorimo je to lower, koja pretvara znak u veliki znak u mali, a ukoliko je mali ili broj, njega ne dira. I evo sad malo pogledajmo kako funkcioniraju svi ti primjeri, kako rade funkcije. Evo, imamo znači definirano neko polje string S1, 14 plus 1, znači 14 mjesta nam zauzima ovaj tu natpis i ovaj plus 1 nam je null string. A i imamo drugi char, tako iste veličine, međutim trenutna vrijednost je prazno polje. Nakon funkcije string copy s2 s1 u s2 se prepisuje vrijednost s2
I ako to ispišemo, evo naredbom PUC, dobijemo identičan ispis kao što je bio u S1. Dakle, opet je zaglavlje isto. I ovdje imamo sljedeću situaciju gdje naredbom string copy kopiramo sadržaj S1 u S2, međutim iza ovog drugog stringa, dakle tog iza kojeg kopiramo, smo stavili određeni broj, što znači da se kopira prvih nešto znakova. A ovdje je za prvih nešto znakova stavljeno string length, dakle duljina stringa S1. Sjetimo se, on je dugačak 14 i minus 5, to je 9. Znači, kopira se prvih 9 znakova iz S1 u S2. Ovdje imamo ispis tog S2 i evo možemo vidjeti tekst Jadransko. A ovaj, kolika je njegova duljina? Evo, 9. Funkcija string compare, znači uspoređujemo dva stringa. Prvi string nam je, rekli smo, S1 Jadransko more, drugi je prazan. I ako za n stavimo da je rezultat funkcije string cmp s2 s1, dobivamo vrijednost 0, jer smo odradili prije toga naredbu string copy i kopirali smo sadržaj s1 u s2. Naravno, ne bismo dobili taj rezultat da smo bez ove naredbe odradili string compare. D primjer. Znači, zaglavlje opet isto, kopiramo iz S1 u S2 vrijednost prvih 5 znakova, a nakon toga uspoređujemo prva 4 znaka. Dakle, ako smo kopirali 2, 4, 5 znakova jadra, S2 dobiva vrijednost jadra, S1 i dalje ima vrijednost Jadransko more, ali mi uspoređujemo prva 4, jadr, isto je jednom i drugom i opet dobijemo vrijednost 0, jer su ti prvi znakovi u oba dva stringa jednaki. Pogledajmo ovaj primjer, prekopiramo prvih 5 znakova S1 u S2, ali kompariramo, dakle uspoređujemo cijele stringove S1 i S2, oni nisu jednaki, dapače string S2 je manje od S1 i dobivamo vrijednost minus 1. Evo jedan malo veći programčić, veći primjer, znači opet ova naša dva stringa. I sada unutar petlje vrtimo vrijednosti od i dok god s od i ne postane, dok god s od s1 od i ne bude null string. Znači, na ovaj način mi ovdje povećavamo svaki put i za 1 i učitavamo nulti, prvi, drugi, treći, četvrti, iti element, jel? I ovaj, nije vezano prekidanje petlje uz vrijednost varijable i, uz vrijednost brojača, nego će se prekinuti kad ovdje dođemo do ovog znaka kroz nula, do nul, jel? Do nul stringa. I kako to radi? Znači, vrtimo znak po znak u stringu S1 i sada se pitamo da li je znak koji je trenutno aktualan, dakle ovaj nulti, prvi, drugi i tako redom, da li je veliki? Pa ako je, onda na poziciju, na istu poziciju u S2 stavljamo to lower vrijednost od ovoga. Znači, ako je bio veliki, napravit ćemo mali znak, i suprotno,
ako je bio mali, znači nije ovdje bio veliki, nema druge nego je mali, njega ćemo pretvoriti u veliki i evo primijetimo, ovo je original, a ovdje smo jedan po jedan prebacivali, pa ako je bio veliki znak, to je dakle ova tvrdnja je točna, pretvaramo ga u mali, a inače ga pretvaramo u veliki. Naravno, inače je, jer ako nije znak veliko, onda je malo slovo. Novi primjer, novi zadatak. Kaže ovako, potrebno je inicijalizirati string s koji će imati vrijednost programiranje je zabavno. I treba ga ispisati naredbom puts. Treba odrediti duljinu stringa, svaki znak stringa u novi red, koliko ima praznina u tom stringu i koliko ima uzličnika u tom stringu. Djeluje veliki program, ali je relativno jednostavan. Pogledamo kako izgleda rješenje ovog zadatka. Na početku definiramo biblioteke iz kojih ćemo koristiti naredbe. Definicija varijabli. Riječ je o integerima koji će nam trebati za kasnije. I evo, inicijaliziramo polje, dakle string s, sa tekstom programiranje je zabavno. Ispis tog stringa u jednom retku, puts s. Duljina stringa, znači naredba string len, duljina stringa. Pridružujemo to varijabli n koja je tu gore definirana i printf-om ispisujemo tu duljinu stringa. Kako ispisujemo slovo po slovo? Postavimo vrijednost varijable i na nulu i dok god ne dođemo naravno do kraja tog stringa i se povećava, a mi naredbom printf ispisujemo jedan po jedan znak, jel, si. Kako prebrajamo ono što je potrebno, praznine, dakle opet na isti način vrtimo znak po znak, a sada ovdje brojimo pomoću funkcije is space, gledamo znak po znak i ako je, povećavamo brojač praznina za 1, a ako, dakle nastavljamo sa pretraživanjem, ako je si jednako uskličnik, brojač, znači uskličnika, br2 povećavamo za 1 i to ovdje ispisujemo. Evo, možemo i pokrenuti program. Evo, ovdje nam je taj, znači, program koji pokrećemo. I evo, da bismo vidjeli, znači, ispis sa puts, ovdje smo ispisali duljinu stringa, ispis redak po redak, broj praznina, broj uskličnika. I polako dolazimo do kraja prezentacije, zadnji zadatak. Potrebno je napraviti program u kojem ćemo pretvarati oktalne brojeve u binarne. Znači, unosimo neki oktalni broj, program ispisuje taj broj binarno. Maksimalna duljina oktalnog broja koji ćemo unijeti će biti string duljine 50, a izlaz u jedinom prvom redu će biti binarni zapis oktalnog broja. Naravno, idemo s pretpostavkom da će korisnik točno upisati oktalni broj. Znamo što to znači, da će biti upisane vrijednosti od 0 do 7, a ne recimo 8, 9 brojevi. Program djeluje komplicirano, ali je jednostavan. Idemo sa idejom da taj string koji upišemo, evo on je definiran ovdje, znači S1 smo dali naziv tom stringu, ima 50 mjesta plus jedno za null string. I evo ovdje imamo tekst oktalni broj da znamo što unosimo i funkcijom get S1 unosimo taj string. Sada ćemo na ovu od prije poznati način gdje smo vrtjeli znak po znak, to smo ovdje već koristili, da ćemo to ponoviti, znači istu takvu petlju, krećemo od nultog elementa stringa pa dok god ne dođemo do kraja i
kako budemo uzimali znak po znak, provjeravat ćemo je li on 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ako je neki od njih, a mora biti, jel? Pisat ćemo vrijednost sa tri znaka binarnu tog oktalnog broja. Sjećamo se 0 je 3 nule, 1 je 0, 0, 1 i do 7 koji je 3 jedinice. I time smo riješili naš zadatak na relativno jednostavan način. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda u samom programu. Evo, nalazimo se u kod bloku i pokrenut ćemo program. Ovo smo bolje vidjeli. Evo, oktalni broj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I evo, dakle, prvo nailazimo na jedinicu, to je 0, 0, 1, zatim dvojka 0, 1, 0 i tako redom. Ako bismo željeli malo promijeniti izgled tog programa, mogli bismo recimo staviti ovako. Evo, što će sada biti, sad ćemo imati razdvojenu, evo samo trenutak, evo, 1, 2, 4, 5, 6, 7, sad su nam razdvojene znamenke, pa se bolje primjećuje kako ide koja. I evo, time smo završili ovu prezentaciju, ovo predavanje, a sad nam preostaje rješavati zadatke.